Danas smo u Sarajevu prisutovali u Osnivačkoj skupštini, je li tako? Političke partije ili već čega će nam u nastavku objasniti? Političkog pokreta, vjera, narod, država. Kako je nastala, vidjet ćemo u nekim kadrovima. Evo, kažete nam za javnost, pošto danas nije bilo medija, niste ih pozvali, pretpostavljam. Kažete nam za one koji će vjerovatno pogledati ovo, šta se danas u Sarajevu potpisalo, šta se danas u Sarajevu dogovorilo? Bismillahirrahmanirrahim. Da, danas je 25.6. u Sarajevu održana osnivačka skupština političkog pokreta platforme projekta, znači vjera, narod, država. To je prvi politički pokret takve vrste u državi Bosni i Hercegovine, znači na BiH političkom nebu. Vjerujemo izvan, znači i prostora Balkana pa i Evrope, koji će svoje djelovanje nastojati uskladiti sa životopisom, sunetom, praksom našeg poslanika, Allahovog poslanika, vodiča ljudskom rodu, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači nastojat ćemo temeljiti svoje djelovanje, ono što budemo prihvatali i odbijali na tom političkom ringu, na osnovu uzusa veličanstvenog, uzvišenog islama, znači prije svega Kur'ana, časnog i suneta Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kažem, stoga to je prvi put da se jedna ovakva politička opcija pojavljuje na ovim prostorima. Šta više, to je politička opcija koja je nedostajala BiH političkom prostoru. Mislim da ovo nedostaje ovom narodu, mislim da je to put svjetla ovom narodu, izbavljenja iz problema i svega onoga u čemu se danas nalazimo, od anomalija, negativnosti, onoga na čega se ljudi žele, kao što je korupcija, mito, nepotizam, zulum, nepravda, zbog čega nam se stanovništvo opada, osipa, zbog čega nam broj stanovnika opada, zbog čega narod odlazi iz države Bosne i Hercegovine, zbog čega nam omladna odlazi u druge države, ne vidjeći ovdje perspektivu i mogućnost svog adekvatnog razvoja. Tako da smo zbog toga ovdje, mislim da je vakat za vjeru, narod i državu. Rekli ste po prvi put u Bosni i Hercegovini, međutim u svijetu, u Europi, u Njemačkoj, dosta je partija koje imaju taj neki vjerski prefiks ispred. Šta ćete odgovoriti onima koji vam se budu optuživali po tom pitanju? Kada ste spomenuli Europu, nema, znači, oni koji su temeljeni na Kur'anu i sunnetu, odnosno na putu Allahovog poslanika, odnosno sa selemu, Allahovoj vjeri, kao što to mi želimo biti ovdje u Bosni. Ima onih koji su utemeljeni ili koji svojim nazivom imaju i druge konfesije, kao što je Demohrišćanska partija, ali u Njemačkoj i druge koja djeluje i tako dalje. Tako da mi nismo istakli i nismo rekli islam, narod, država. Kad kažemo vjera, narod, država, zalagat ćemo se naravno za opstanak islama i prosperitet muslimana, bošnjaka na ovim prostorima i šire. Tako da taj sam povik zašto vjera, ali otkud vjera, i naravno već druge konfesije odavno to imaju i komplet naziv svoje, kao što kažem, šeno neohrišćan, naziv svoje konfesije ili vjere u nazivu političkom, tako da ne vidim nikakav problem da i mi kažemo vjera, narod, država, da pod vjerom mislimo naravno očuvanje i borbu za prosperitet islama, muslimana i naravno svih drugih konfesija koje žive sa nama u državi Bosni i Hercegovini, kojima se čini nepravda, zulum njima ili njihovim svetinjama, mi smo tu da im stanemo u zaštitu i da sa njima, znači, dijelimo njihove probleme bez obzira na naše vjerske razlike. Danas je završena, evo, osnivačka skupština. Ukratko nam kažete šta očekujete i u kojem periodu mislite, kada završite sve potrebne dokumentacije, kada bi moglo očekivati da ova partija bude živa na sceni? Ona je, hvala Allahu, već živa, bit će sve življa. Iznenađen sam, iznad moje očekivanje, odaziv ljudi, interesovanje za ovaj politički projekat. Iz cijele Bosne i Hercegovine i van Bosne i Hercegovine imao sam dosta upita i kontakata, ponuda i tako dalje. Mi ćemo ove izbore općinske, ako Bog da, u oktobru najvjerojatnije preskočiti, odnosno ne preskočiti jer zakonski ne možemo izaći na njih. 135 dana od osnivanja je, znači nismo ispunili taj zakonski rok. Međutim, za dvije godine, i to je nama dobro došlo, imat ćemo dvije godine da treniramo, da se spremamo i onda, znači, na te izbore, ako Bog da, da izađemo kao na veliko iznenađenje pozitivno na BiH političkoj sceni i ako Bog da, to ćemo za dvije godine vidjeti. Za dvije godine očekujemo, ako se to referira na moje zadnje odgovor, odnosno prošlo pitanje, očekujemo dobar uspjeh, inšallah. A za nekih 10 godina, jer ovo nije lahka stvar,
i ovaj put zahtjeva vrijeme i ustrajnost. Ja vjerujem da će konci države Bosne i Hercegovine i upravljanja njome biti u našim rukama, inshallah. Gospodine Musa, hvala na razgovor. Hvala vama.